Dobar dan svima iz Inkubatora društvenih inovacija, odakle se javljamo u sklopu Dana otvorenih vrata EU projekata 2021. godine, koje organizira Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Dakle, kako sam i rekla, nalazimo se u Inkubatoru društvenih inovacija i mi u Novskoj smo se također odlučili priključiti održavanju ovog događaja kroz kratke podcast emisije koje organizira Razvojna agencija grada Novske, Nora. Kao što vidite, ovo je roll-up ovdje. U podcastu ćemo ugostiti voditelje EU projekata s područja grada Novske, a prva od njih je Anamarija Oršić, voditeljica projekta Zajedno smo jači. To je ovaj projekt kroz koji je i uspostavljen inkubator društvenih inovacija. Ono što nas prvo zanima je odakle ideja za ovaj projekt i kako je tekao proces pisanja projekta, kako se rodila ideja, pa evo da čujemo to. Pa evo, prije svega dobar dan i vama ovdje i svim gledateljima našeg podcasta. Dakle, da, projekt Zajedno smo jači, dakle projekt sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda koji je krenuo s provedbom u 2020. godini. E sad, što je prethodilo tome? Dakle, nositelj ovog projekta je Atletski klub, Novenska grupa atletičara. To je dakle udruga koja je i prije već provodila jedan EU projekt i na neki način već okusila kako je to pisati, provoditi projekte. I dakle, to je bio projekt Centar za mlade, kroz koji je uspostavljen prostor za mlade, danim na korištenje, dakle sa opremom, sa cijelim nizom aktivnosti koje su bile i edukativne, i zabavne, i informativne. I jednostavno, ovaj projekt na neki način je nadogradnja tog projekta Centra za mlade, jer smo uvidjeli da ima prostora za još nekakve dodatne aktivnosti koje i sadržaje koje bi se mladima mogli priuštiti ovdje u Novskoj. I upravo smo došli na ideju evo za jedan ovakav inkubator društvenih inovacija, tako smo ga nazvali, dakle studio za audio i video produkciju, gdje mladi mogu doći i snimati dakle fotografije, vide, dakle glazbu, podcaste, da, glazbu, instrumente i tako dalje. Tako je u biti sve nekako krenulo, dakle gdje smo vidjeli što bi još mogli za mlade napraviti, što njima treba u biti, to je na neki način i u komunikaciji s njima, dakle što bi oni htjeli u Novskoj. I eto, krenuli smo na pisanje projekta, prijavili smo ga 2019. godine, onda dok je prošao proces evaluacije projekta i eto, u krajem svibnja 2020. godine smo krenuli sa provedbom i evo sad je već više od godinu dana, godinu i pol prošlo. Godinu i pol za provedbu, 18 mjeseci. Da, imamo uskoro još pola godine. Mi ne bismo da naš projekt završi, ja sam i administrator na ovom projektu, a kao što vidite i voditelj ovog podcasta. I evo, znači, projekt je krenuo krajem svibnja, znači pred ljeto 2020. Zapravo, ajmo reći, u početku korone. I kako je tekao početak projekta? Što se radilo na početku? Kada smo krenuli s aktivnostima kroz ovaj projekt? Pa ovaj projekt je u biti prijavljen na poziv Prostori sudjelovanja, gdje je cilj projekta bio ojačati kapacitete organizacije civilnog društva, tako da jedan dio ovog projekta je upravo usmjeren na udruge i odnosno organizacije civilnog društva, gdje smo odmah kad je projekt krenuli sa istraživanjem dakle interesa OCD-a. Da, iako smo mi u biti već i prije samog projekta napravili određeno istraživanje i predvidjeli određene edukacije kroz ovaj projekt koje su potrebne udrugama, ali smo htjeli još malo vidjeti ono i eventualno prilagoditi za vrijeme provedbe, jer kažem, to je sve ono trajalo duže vremena i evaluacija, pa ako se nešto promijenilo što možemo još prilagoditi, da prilagodimo. Tako da smo evo krenuli s tim nekakvim ispitivanjem interesa i potreba, napravili smo fokus grupu sa udrugama i nakon toga smo krenuli sa edukacijom baš namijenjene udrugama. Tako da to smo provodili da za vrijeme korone, ali smo uspjeli provesti sve aktivnosti, dakle nismo ništa odgađali. Potvrđujem. imali smo dosta sudionika. Da, imali smo prostor koji je dosta dobro prilagođen bio za eto, u skladu s tim epidemiološkim mjerama, tako da smo mogli sve provesti. Nismo imali sad, to nisu bila velika javna okupljanja, nego su bile edukacije za manji broj ljudi kako smo i planirali projektom, tako da smo mogli sve bez problema. I naravno,
paralelno s tim edukacijama krenula je i adaptacija ovog ovdje prostora. Uh-huh. Dakle, ovaj prostor je, prije su to bili uredske prostorije i evo, grad Novska koji nam je partner na projektu nam je dakle, ustupio na korištenje ovaj prostor, dakle atletskom klubu i naravno drugim udrugama koje su sudionici ovog projekta i koje prolaze kroz aktivnosti. I evo, opremljen je studio, dakle za, kao što sam rekla, za audio-video produkciju. Dakle, imamo tri prostorije ovdje, mm-hmm. jedna je za edukaciju u kojima smo ovako ćemo vrtiti u pozadini, odnosno mi ćemo u pozadini pričati, a vrtit će se kadrovi ovog prostora kako izgleda prije ako nađemo snimke. Da, imamo definitivno puno materijala. I lijepo je to zapravo se prisjetiti kako je izgledalo i što smo od toga sada napravili. Dakle, ovo je stvarno jedan inovativan prostor, studio kakvog nemamo u Novskoj i pogotovo studio koji je besplatan za korištenje i evo, dostupan i mladima i svima koji su zainteresirani. Tako da adaptacija je trajala nekakvih 8 mjeseci. Uh-huh. Jer se radilo o vrlo specifičnim zahvatima, dakle... Tako je, cijelo, kako se zove, zvučno izoliranje ove prostorije i one prostorije gdje je naš kolega Leon koji se ne vidi u kadru, da. A kojeg pozdravljamo. Tekla je adaptacija, dakle, kad je adaptacija bila gotova, što je onda slijedilo dalje? Dakle, slijedila je nabava opreme koja je zapravo započela i paralelno s tom adaptacijom jer se isto tako radilo o posebnoj audiovizualnoj opremi, dakle za audio-video produkciju. Tako da smo nabavili opremu, opremili do kraja prostor sa namještajem, sa svim potrebnim instalacijama i nakon toga evo pušten je u funkciju prostor. Spomenula si edukacije, koje smo sve teme mogli slušati, odnosno koje su sve teme udruge imale prilike slušati na tim edukacijama? Pa prvenstveno ono što je udrugama još uvijek vrlo korisno i za čime oni imaju potrebu je upravo to kreiranje, pisanje i provedba EU projekata, jer je to jedan od načina na koje udruge mogu ostvariti neke svoje aktivnosti i smanjiti nekako financijsku ovisnost o možda nekakvim manjim donacijama ili jedinici lokalne samouprave. Dakle, kroz EU projekte uistinu postoje dobre prilike, kao što na primjer ova prilika koju je iskoristila AK Noga. Ovo je bila savršena prilika. Tako je, imamo još nekoliko udruga kao što je Udruga mladih Novska, Izviđači u Novskoj. Također i njih ćemo isto sve intervjuirati. Tako je, da. Oni isto imaju jako lijepe priče kroz projekte i stvarno su se profilirali kao udruge koje sad već imaju iskustva. Tako smo i mi, ali još uvijek ima puno udruga koje se nisu upustile u to, jer to uistinu je i odgovornost za provedbu, tako da evo, nekako su bile edukacije namijenjene tome, ali ne samo tome, dakle bilo je tu još i vezano uz marketing, uz strateško planiranje, uz dakle, marketing komunikaciju. Marketing je odličan za naše udruge, tako. Čisto da vide kakve se prilike mogu ostvariti prisustvom samo na društvenim mrežama. E pa primjerice. Tako je, zapravo udruge puno toga rade što je stvarno vrijedno pohvala i što treba biti vidljivo, a neke stvari možda ostanu onako u pozadini. Mm-hmm. Tako da upravo su ove edukacije im pomogle, na neki način čak i individualno savjetovanje smo provodili kroz ovaj projekt, još uvijek provodimo. Dakle, gdje baš individualno se radi, dakle stručnjaci rade sa članovima udruga pojedinačno i baš onako ulaze u dubinu njihovih potreba i usmjeravaju ih na koji način izvući što bolje, je li što više, što bolje usmjeriti udrugu i njen razvojni cijeli put. I u kojem smjeru oni žele ići. Tako je. Dakle, opremili smo prostor, održali edukacije za organizacije civilnog društva, to smo čak i završili taj ciklus edukacija, individualna savjetovanja traju, imamo edukacije za mlade, to sad tako kreće. Tako je, to je sad ovaj drugi dio edukacija, nekako smo to ostavili da se edukacije provode paralelno sa školskom godinom kako bismo animirali i mlade i srednje škole, s obzirom da u Novskoj je tu srednja škola, fakulteti su u Zagrebu, pa nam ta skupina, dakle studenata, obično bude negdje izvan Novske, a tu su nam mladi srednjoškolci, tako da se uglavnom s njima bavimo i oni sudjeluju na našim edukacijama. Imamo vrlo dobru suradnju sa srednjom školom Novska,
Tako da evo sad su krenule edukacije za mlade. One su usmjerene uglavnom na isto tako na potrebe mladih, dakle ono što njih zanima. Prvo je to dakle nekakav javni nastup, komunikacija, isto marketing. To je nešto super što treba zapravo i kad krećeš na fakultet. Krećemo od prezentacija na seminarima i predavanjima. Upravo to. I sad još kroz ovaj studio oni u biti se mogu okušati u tim nekakvim novim tehnologijama, jer ono, svi moramo biti nekako u korak s tim. I da bismo uopće bili konkurentni na tržištu rada jednog dana, dobro je znati što više. A ovo je sad baš prilika za iskoristiti, naučiti nešto novo i eto, imati nešto novo sastaviti u životopis. Tako da, evo. Ili snimiti životopis, što je zapravo tvoja ideja, da snimaš životopis u našem inkubatoru, jer i na kraju krajeva živimo, kako si rekla, u tom vremenu gdje radimo puno sa tehnologijom. Bilo bi baš dobro kad biste recimo na primjer slali životopis u video obliku. To bi bilo baš jako kreativno. Između ostalog imamo i neke individualna druženja, ajmo reći, sa mladima, odnosno individualne edukacije o montaži videa, pa smo tako imali i nekoliko mladih koji su došli nama u prostor i radili na našoj opremi, snimili su sa svojim mobitelima video uradke ili fotografije i onda su došli u naš prostor raditi na našoj opremi, što zapravo i je cilj ovog projekta, da mladi dolaze u ovaj prostor i da koriste ovu opremu, jer ponavljamo već stoti put, to je sve besplatno i mi bismo voljeli da nam dolazi još više mladih u naš prostor. I evo, što bismo još mogli reći o našem projektu? Pa ne, baš sam se htjela nadovezati, to u biti je bit samog projekta, dakle da se mladi naviknu dolaziti u ovaj prostor, da znaju da im je besplatno, da su ovdje na raspolaganju, dakle osobe koje im mogu pomoć i da jedna ideja nije bezvezna, dakle da smo otvoreni stvarno tu za sve ideje kao naša razvojna agencija koja nas stalno podupire i pomaže nam u biti u provedbi projekta i svih drugih projekata svim udrugama. Tako da, kažem, to i je cilj. Ono što bih još htjela reći da ovaj projekt, kako bih rekla, prerastao je sam sebe. Dakle, nije samo projekt više u pitanju, nego se prostor uistinu koristi za ono za što je namijenjen. Tako da imamo dobru i suradnju i sa Pučkim otvorenim učilištem i sa glazbenom školom. Dakle, ovdje se provodi i poprok škola i neke druge još aktivnosti, tako da nisu samo projektne aktivnosti ovdje. Dakle, stvarno je postao prepoznat ovaj inkubator i postao je korišten od strane i mladih i drugih građana i ne znam, glazbenika i ne znam, evo, imali smo jednu osobu koja je snimala i glasove za video igricu svoju. Tako je, da. Tako da stvarno služi svrsi i mislim da i kad završi projekt da će ovaj prostor uistinu živjeti jer je zanimljiv, jer je potreban. I mislim da neće biti nikakvog problema uopće za opstanak ovog prostora. Ja isto to mislim i mislim da tko god dođe ovdje uvijek bude neki wow efekt. Niko ne očekuje kad uđe u zgradu da će vidjeti ovakav prostor i to bude ono wow, kako je prekrasno, kako dobro izgleda. Svi žele ovdje provoditi vrijeme i baš im je lijepo. Nedavno smo imali i prvu epizodu našeg podcasta. Možeš li nam malo ispričati o tome? Pa dakle, to je isto jedna od ideja koja je ono, nije projektna, nego je nastala evo tijekom provedbe projekta. Dakle, kako bismo što više promovirali i projekt sam i ovaj prostor, ali i razgovarali o temama koje su bitne za našu lokalnu zajednicu. I evo, odlučili smo se nekako ugostiti što više ljudi, lokalnih, dakle ljudi koji rade stvarno divne stvari, a za koje se možda ne čuje toliko koliko bi se trebalo čuti. Tako da evo, imali smo jednog krasnog mladića. Domagoja. Da, i evo, planiramo još dakle nove goste, tako da evo, mislim da je to isto jedan od načina komunikacije prema van, jel, na koje se mogu iskomunicirati stvarno lijepe stvari, bitne teme. I evo, pozivam u biti sve da nam se jave, mogu se okušati i u vođenju podcasta. Tako je, da. Mogu to bi se bilo također super okušati i na drugoj strani gostovati, tako da evo. Mi bismo stvarno najiskrenije voljeli da nam se ljudi jave za podcast. Mi smo naravno u potrazi, imamo već popis ljudi koje bismo voljeli pozvati u naš podcast. Ali uvijek je dobro da vi isto istupite i da se javite i da gostujete u našem podcastu. Što slijedi dalje za projekt?
Zapravo, kao što sam rekla, evo do kraja imamo još edukacije za mlade, imamo nastavak individualnih savjetovanja sa udrugama, dakle, kažem, projekt traje do kraja svibnja 2020. godine. I to će ovako proletiti. I to će proletiti kao što je proletilo i ova godina i pol. Tako je. I eto, podsjeti me, imamo li još to baš imamo, projekt? Kroz projekt smo snimali i razne videe u sklopu javnih performansa. Bili smo, mi kao ekipa inkubatora smo bili na Novska Run, koji čak organizira nositelj ovog mm-hmm. projekta, naš atletski klub. To smo isto popratili. Evo, ti si snimala pa nam možeš ispričati. Da, ja sam se malo okušala u tome. Da, uglavnom predvidjeli smo i javne performanse kroz ovaj projekt. Što to znači? To znači da bismo voljeli organizirati što više javnih događaja gdje bi ovaj projekt bio vidljiv, ali i ne samo to, nego i gdje bismo uistinu kroz te događaje tematizirali bitne teme od društvenog značaja uh-huh. i za mlade i za druge skupine građana, tako da smo upravo i kroz tu utrku Novsk Run stavili naglasak na promociju zdravlja, na promociju sporta i rekreacije, pogotovo među djecom i mladima, jer je bilo puno trkača koji su bili i djeca i mladi, ali naravno i stariji. Ali evo, baš se nekako dobro to poklopilo. Tako da ćemo i dalje nastaviti te javne performanse, jer to je nešto gdje je vidljivo, dakle, i sam rad ovog studija, uh-huh. dakle, mogućnosti što se sve može, dakle, kroz video, tako kroz audio i tako dalje. Ali i kažem, vrlo je važno uključivati posebno mlade da budu aktivniji građani u lokalnoj zajednici. Znači, cilj je potaknuti njih da raspravljaju o određenim temama, da kažu što im je potrebno, što da bi se trebalo promijeniti. Da oni budu na kraju kreiraju neke video uradke na određene teme. Da, da budu baš ono aktivni građani u lokalnoj zajednici, ne dakle samo pasivni promatrači, nego želimo stvoriti aktivno građanstvo. I eto, tako da cilj tih javnih performansa je upravo to. Ono što bi prije nego što završimo htjela još naglasiti, dakle, da se zahvaljujemo stvarno gradu Novskoj, jer je pružio ogromnu podršku u provedbi ovog projekta, dakle, i kroz partnerstvo uh-huh. u projektu i kroz dakle, davanje ovog prostora na korištenje. Tako da, evo, bez podrške grada i partnerstva sa gradom i naravno sa razvojnom agencijom koja nam je pomagala i pri provedbi projekta i prije, dakle, pri pisanju projekta, bilo bi nam puno teže, dakle, uh-huh. da nemamo tu dobru komunikaciju i dijalog. I upravo i ovaj projekt je usmjeren na to, dakle, nekako povezivanje udruga, organizacije civilnog društva sa javnom vlasti. A mislim da je to dobro nekako, da je to zapravo baš vidljivo, ta dobra suradnja i kroz ovaj projekt i općenito na području Novske. Tako je, i u drugim projektima koje provode druge udruge na području grada Novske. Tako da, evo, hvala svima koji nam pomažu u realizaciji ovog projekta i evo, baš se veselim nekim novim projektima. Mi stalno smišljamo isto što bismo dalje, kako bismo nastavili ove aktivnosti. Već smo i prijavili neke projekte i aktivnosti kao nastavak ovoga, tako da se, ono, da se nastavi nekakav kontinuitet rada ovoga i evo, nadam se da će to biti uspješno ocjenjeno i u provedbi u skorije vrijeme. Hoće, nadamo se i sigurni smo. Evo, prišli smo kraju zapravo našeg prvog podcasta u sklopu dana Otvorenih vrata EU projekata 2021. godine u organizaciji Razvojne agencije grada Novske, odnosno ove podcaste organizira Nora, a cijeli događaj je u organizaciji Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Hvala ti, Ana Marija, što si bila naš prvi gost i što si probila led. Mi vas pozdravljamo i vidimo se sutra u novoj epizodi ovog podcasta. Bog! Yeah.